9. kolovoza 2018. godine popratili smo prigodno obilježavanje Dana pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja u naselju Hrvatski Leskovac. Jednog dana kada ova rat se završi, jedva čekam prijatelji sve vas da zagrlim. Ovako sjedim sam, pa vam ponekad otpjevam. Nije tu bilo biranih govornika, velikih riječi. Sve je teklo nekako spontano iz srca. Tek iskrena molitva. Čuvaj ti naše golubove i sirotinju, jer bogati se i onako za sebe pobrinu. Ima dana kada ne znam šta ću sa sobom, jer ne vesele mene bez vas takmice nedjeljom. A kada padne evo noć, dozivam vas imenom. Vas smo prekrili zastavom i mahovinom. Sjedim sam, pa ponekad za vas otpjevam. Jednog dana kada ovaj rat se završi, ma jedva čekam prijatelji sve vas da zagrlim. O Bože, čuvaj ti naše golubove. U tišini, glasnijoj od ičega, mogao se osjetiti pijetet prema poginulim sumještanima i srca osjetiti velika ljubav prema domovini i svome naselju, a iz očiju se moglo gotovo doticati veliko jedinstvo i ogroman ponos na bitku svih naših bitaka, na našu Oluju. Prekrili zastavom i mahovinom. Lupi petama, reci evo sve za Hrvatsku. Poljubi zastavu i pusti suzu neku iskrenu. Upravo je to jedinstvo ostvarilo mnoge snove, želje i ciljeve na putu boljeg prosperiteta svih nas i naše Republike Hrvatske. Pa evo, danas smo htjeli ispred temeljnog ogranka HDZ-a, Hrvatskog Leskovca, pažnjom, paljenjem lampaša osvrnut se na današnji dan proslave Oluje, 23. godišnjice vojno-redarstvene akcije Oluja. Znači, kao stranački smo se okupili ovdje da obilježimo tu godišnjicu, obljetnicu i da se prisjetimo naših poginulih branitelja koji su otišli u te dane i gdje smo išli svi skupa za vrijeme početka Oluje, koji su nastradali i u Oluji i prije Oluje, pa da se ovim danom, ovim paljenjem lampašama prisjetimo njih i svih drugih poginulih i nestalih u Domovinskom ratu.
Mogu samo reći da sam u datom momentu kad je trebalo krenuti, toliko nisam bio ključan čovjek u Hrvatskom Leskovcu, već sam krenuo u stvaranje 102. brigade u Novi Zagreb. Svaki suport koji je trebao Hrvatskom Leskovcu, ja sam bio na raspolaganju, šta god je trebalo, uopće problema nije bilo. Oni meni, ja njima, tako da nije problem. Dakle, prve dane 91. i ranije mi smo se u Hrvatskom Leskovcu jako dobro organizirali. Već u prvim danima imali smo formirani svoj naoružani vod. Vod je bio uniformama i pod oružjem. I sve što je trebalo po nalogu vrha mi smo mogli obavljati. Radili smo razne zadatke, očuvanja objekata, postavljena mina na autoput, raznoga prevoza, blokade, vojarne. Dakle, sve što je bilo, mi smo bili jako dobro organizirani i mi smo bili jedno od boljih mjesnih zajednica. Znači, govorimo o vremenu prije samog rata, odnosno to se već vidjelo tamo krajem 80. godina da se nešto gužva u državi, tako i u našem naselju. Došlo je ljudima do svijesti da to neće baš biti lagana epizoda. I mi smo se organizirali u odred narodne zaštite, kolega je rekao Sabo, imali smo naoružani odred od 30 ljudi sa uniforma i tako dalje. Da se ne bi ja ponavljao s njim, znači izvršavali smo zadaće koje su dolazili iz kriznog stožera općine Novi Zagreb, gdje smo imali svog zapovjednika. Ljudi su shvatili ozbiljnost situacije, a samih pripadnika narodne zaštite je bilo pa preko 100. U početku ih je bilo možda i 150. Ja sam bio konkretno jedan od organizatora, znači nisam bio prvi, ali sam bio među prvih 5. I tu smo djelovali dok se nije išlo na ratišta dalje. Pred samu Oluju, znači prije dosadašnjem sudjelovanju u ratu kao izviđač 102. brigade, u Hrvatskom Leskovcu dosta je bilo napetih situacija, ali mogu reći da smo svi s ponosom i u naselju krenuli u Oluju kada smo nas pozvali i redovno i dragovoljci i sa aktivnim brigadama i mi i članovi 102. brigade. Kad smo krenuli u oslobođenje naše države, krenuli smo sa Velesajma 102. brigada konkretno, krenuli smo prema Banovini. Bila je kolona velika, euforija je bila strašno velika, smo dobili posebne zadatke i bili smo, mogu reći, u ono vrijeme jedna od pripremljenijih brigada koja je mogla dati dosta u tom momentu na ratištu. Otišli smo. Jedan dio je ostao u Sisku, jedan drugi dio je otišao na Banovinu, tako da je, mogu reći da smo se razdvojili, ali bez obzira na to bili smo jedna cjelina i bili smo strašno ponosni i euforični da idemo braniti svoju domovinu. Dobili smo posebne zadatke, krenuli smo oslobođenje naše države, međutim, igrom slučaja, došlo je do nekih problema. Tako da nismo uspjeli taj zadatak obaviti. Međutim, kad smo se vratili, kad je taj dio prošao, kad smo se vratili natrag, ponovo smo se išli na jednu do obuku i gdje smo stasili, mogu reći, u jednih elitnijih brigada. Tako da smo, mogu reći, dali dosta veliki obol u našom domovinskom ratu. Većina nas iz mjesne zajednice Hrvatske Leskovac je završila u raznim postrojbama Hrvatske vojske. Ja sam 92. Iz civilne zaštite otišao u oružane snage i bio sam jednu godinu dana, poslije sam izašao. Dakle, pred samu Oluju sam pozvan opet ponovo, a to smo i znali i očekivali da će se desiti. Znači, po formiranju narodne zaštite i naoružanog odreda koji je brojio oko 30 ljudi, što sam rekao. Mi smo sudjelovali u stražama noćnim, obilasku mjesta, čuvanju, ne znam, vrtića i nekakvih privrednih subjekata ovdje, zapričavanje autoputa
I ja konkretno sam mobiliziran u Uredu za obranu na mjestu člana komisije za provedbu mobilizacije. Znači, to je, mi smo imali one, bilo na nas pet u Novom Zagrebu, koliko se sjećam, i ovoga, pa smo imali svoje suradnike, a oni su opet imali tekliče. Međutim, koji su nosili pozive. Međutim, to se razvodnjavalo i najviše smo mi sami nosili te pozive, što nije baš bilo svaki put, što nije bilo svaki put ni ugodno, bilo je svakakvih situacija. Znači, pokrivali smo, ja konkretno sam pokrivao ne samo Hrvatski Leskovac, nego cijeli Novi Zagreb. U Oluji sam se zatekao kao član pripadnika Hrvatske vojske, izviđač 102. brigade, zapovjednik desetine. Krenuli smo sa Banije, Vrgin mosta, išli smo iza 1. brigade, iza Tigrova. Nakon čišćenja Tigrova odmah smo krenuli iza njih, još smo čistili lokacije, prolazili smo lokacije ovoga za vrijeme Oluje. To je vrijeme ponosa, sad se prisjećamo se puno ovoga toga, vrijeme ponosa u stvaranju, oslobađanju naših prostora Hrvatske države. I budući da sam bio za jedan od zapovjednika 102. brigade, jedva smo čekali da krene naša akcija Oluja. Dobili smo pravac našeg kretanja koji je bio Petinja, Glina, Viduševac, Karlovac, čišćenje terena iza naših brigada. Iza toga, to je toliko brzo išlo, toliko euforično, toliko je snage bilo u nama, volje da to čim prije riješimo. Mi smo onda iza toga, kad smo taj dio oslobođen, mi smo 102. brigada ostala na granici Dvor na Uni, Kostajnica, Jasenovac. Čuli smo tu granicu da ne bi došlo do nekakvih protunapada. Tu smo ostali, šta da kažem, veselili smo se više od svega i završili taj dio naše povijesti i dan danas se tome veselimo i sjećamo se svaki puta kad je naša akcija Oluja. To je naš valjda najveći uspjeh u životu i ne samo nama, nego i našim unucima, našim obiteljima, našim familijama. Dakle, Oluja me dočekala toga trena do ključa. Čim sam dobio poziv, nisam se dvoumio ni trena, jer sam prije bio u oružanim snagama. Znali smo zborno mjesto gdje se trebamo skupiti i čekali smo naređenje i kad je akcija krenula, prešli smo Kupu, bili smo u Glini, Pokupskom, Topuskom i skroz do bosanske granice gdje su akcije bile zaustavljene i tamo smo bili na čuvanje granice i inače je bila akcija dobro organizirana, mi smo brzo napredovali i nije bilo nikakvih problema. Bili smo svi uzbuđeni i otprilike smo svi čekali taj trenutak da će biti zemlja oslobođena. Govorimo o vremenu, kad govorimo o vremenu Oluje, odnosno samo vrijeme pred Oluju, znači, kao što sam rekao da sam radio Uredu za obranu za provedbu mobilizacije, nekoliko dana prije je bila intenzivna mobilizacija, mi smo znali da se nešto sprema, naravno nismo znali da je to Oluja. I to je bilo toliko intenzivno da sam ja na poslu gdje sam inače radio morao 2-3 dana ne raditi da bi to sve se moglo stići. I taj dan kad je objavljeno da je Hrvatska vojska ušla u Knin i tako dalje, tog trena je mobilizacija, zapravo tih dana je prestalo mobiliziranje. A sad ja i mi, moji suradnici i svi ostali ovdje u mjestu, mi smo naravno sa ponosom to dočekali, euforija je bila velika. Tako da ta Oluja je nama još danima bila nosila nas je, da ne kažem, ushićenje je bilo toliko i gledajte sad znači lagano kao što se vidi to ljudi poneki nažalost. Pa
evo samo jedan lagani osvrt sada nakon Oluje, kad smo konačno imamo svoju državu u kojoj smo uložili puno znoja, truda, a ne velim i naših života, naših branitelja. Mislim da naša država ide u jednom laganom smjeru prema ka boljemu. Vjerujem da će biti kroz koju godinu, ako nastavi ovim tempom, da će biti jedna od uređenijih država u Europi i smatram da taj obok što to imamo možemo zahvaliti nama, našim braniteljima i našim prijateljima koji sad nema. Malo današnji osvrt nakon 23 godine, mislim da se s ponosom prisjećam i da sam zahvalan svima koji su poginuli i koji su nastradali u Domovinskom ratu, općenito u cijelom ratu i u Oluji, jer ipak idemo u nekakoj boljoj, uređenijoj državi i toga smo polako svi svjesni i osjećamo da ipak je imalo smisla sve ovo što smo konačno se oslobodili od velikog srpstva u Jugoslaviji i da imamo konačno svoju državu koja je ipak dobrim dijelom sada uređena i ide se nekakvom kvalitetnijim životom. Evo sad, toliko godina nakon Oluje, a mogu reći da sam i zadovoljan i jako zadovoljan. Imamo svoju državu, država je prilično uređena, živi se mirno, živi se relativno dobro, a bit će vjerojatno još i bolje. Osvrt na Oluju moj je, znači, dočekali smo taj dan da se država oslobodi. S tim smo znali da nije sve još gotovo, znači neki dijelovi su ostali takvi kakvi jesu. Ali evo, kratko, ja sam po stanovniku, žitelj, po Hrvat, jako sretan bio tih dana i danas sam sretan. Međutim, neke stvari u toj državi treba popraviti da bi to bilo, da bi to bio nagrada onima koji su dali živote za našu slobodu, a što se u Oluji najviše i pokazalo. Na tome, ja mislim da imamo svoju državu i sretan sam što sam generacija koja je to dočekala tih stoljeća i ja kažem moramo biti zajedni, mora biti zajedništvo jer bez toga nećemo biti sve. Čuvaj ti naše gole.